Samo ulje oregana ima snažna antibakterijska svojstva. Mi živimo u vremenima kada, mislim da ste to svi itekako dobro svjesni, konzumiramo enormne količine lijekova u najvećem broju slučajeva bez ikakve potrebe. Jedan od onih učestalih poteškoća koje se događa većini osoba tijekom jesenskih i zimskih mjeseci su infekcije ovih gornjih dišnih puteva. Dakle, respiratorni problemi kao što su gripa, prehlada i slične poteškoće u najvećem broju slučajeva su uzrokovane sa nečim što se nazivaju virusi. Međutim, vi odlazite kod vaših liječnika i vi uvijek praktično na prvo kihanje, kašalj, visoku temperaturu, već nakon dan do dva uzimate antibiotike. Ono što trebate znati, antibiotici nisu i antivirusni lijekovi. Dakle, ako ste zaraženi virusom, antibiotici vama apsolutno ništa ne pomažu. Da ovo još jednostavnije shvatite, mi živimo u vremenima kada su respiratorne infekcije u preko 90% slučajeva uzrokovane virusima, a vi svaki puta za virusnu problem uzimate antibiotike, što je na kraju krajeva izuzetno loše. Ulje oregana, prirodni antibiotik. Dakle, drugi puta kad imate nekakvu virusnu infekciju, ne trčite kod svojih doktora, liječnika, da odmah dobijete antibiotici. Drugo, pomaže u smanjenju nuspojava lijekova. U posljednjih nekoliko godina mnoge studije su otkrile da je jedan od najperspektivnijih prednosti ulja oregana pomaže u smanjenju nuspojava od lijekova. Ove studije daju nadu ljudima koji žele pronaći način za brži oporavak nakon primjene jako opasnih lijekova, poput kemoterapije i upotrebe lijekova za kronična stanja poput artritisa. Treće, pomaže u liječenju atletskog stopala. Jedno istraživanje pokazalo da je kombinacija topline, soli i upotrebe eteričnih ulja oregana imalo inhibitorne učinke na Mycela T. rubrum, Encondylia T. mentagophytes bakterijskih sojeva koji obično uzrokuju gljivične infekcije poznate kao atletsko stopalo. Četvrto, pomaže u liječenju probavnih poteškoća, uključujući SIBO i žgaravicu. Nekoliko aktivnih spojeva se nalaze u oreganu vulgare, može pomoći probovi opuštanje mišića probavnog trakta. Također pomažu uravnotežiti omjer dobrih i loših bakterija u crijevima. Timol, jedan od aktivnih spojeva oregana, sličan je spoj s mentolom, koji se nalazi u ulju paprene metvice. Poput mentola, timol može pomoći u opuštanju mekog tkiva grla i želuca, što može pomoći u smanjenju gerba, žgaravice, nelagode nakon jela. Budući da pomaže uravnotežiti bakterije i bori se protiv rasta kvasca, eterično ulje oregana također je popularan prirodni tretman za kandidu i SIBO. SIBO je čest problem koji uzrokuje plinove, nadutost, netoleranciju na mnoge namirnice koje sadrže ugljikohidrate. Peto, jačanje imuniteta, prevencija gripe i prehlade. Jednu kapu ulja pomiješajte sa žlicom meda i odmah progutajte uz čašu hladne vode. Početnici se obično osjećaju neugodno prve 2 minute zbog izuzetne jačine ulja, te je moguća pojava štucanja ili podrigivanja. Takvi simptomi brzo prolaze, a nakon 7 do 8 minuta javlja se osjećaj bolje cirkulacije. Kap ulja možete pomiješati sa sokom od naranče ili kefirom, ali nikad ga nemojte pomiješati sa limunovim sokom. Odrasle osobe ga trebaju koristiti 3 puta na dan nakon obroka, a kad se naviknete na okus ulja divljeg oregana, dozu možete povećati na 2 do 3 kapljice 3 puta dnevno. Maksimalna doza je 12 kapi dnevno, nikada u jednoj dozi. Kontinuirano ulje divljeg oregana uzimajte maksimalno 15 do 20 dana, nakon toga napravite pauzu od 7 do 10 dana, pa postupak možete ponoviti naravno ispočetka. Prvu stvar što morate znati, većina prirodnih lijekova koje vi konzumirate su nažalost izuzetno loše kvalitete i nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Nažalost, vi se svi jadni trudite nešto kupovati, čuli ste puno puta na mome kanalu, more prirodnih lijekova, nažalost po mom znanju 95% ili oko prirodnih lijekova što vi kupujete kompletno smeće i nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Prevedeno znači, uzimate prirodne lijekove kao i ulje oregana,
u nekoj formi, vi odmah mislite da će vam pomoći, a zapravo je jako niske kvalitete. Ključno je da shvatite da morate kupiti bilo koji prirodni lijek, tako i ulje od oregana, u 100% organskom podrijetlu od onih najboljih svjetskih proizvođača za koje mi znamo da imaju izvanredne kvalitetne proizvode. I vi kada kupite visoko kvalitetni proizvod od ulja oregana, onda će vam pomoći. Šanse za to su vam minimalne, jer većina ovih na tržištu su jako loši, reklame vama prodaju što trebaju prodavati, oni naravno zarađuju enormne količine novaca, a vi jednostavno ne znate koje ulje od oregana je kvalitetno i sigurno. Međutim, postoje, za njih se morate potruditi i ove zdravstvene blagodati samo dolaze od visoko kvalitetnih 100% organskih proizvoda ulja oregana. Šesto su protuupalni i antioksidativni učinci. Ulje oregana također je snažno protuupalno i antioksidativno sredstvo. Isti spojevi koji nude antimikrobna svojstva također pomažu u smanjenju upale u tijelu. Spoj koji se naziva karbakol ima mogućnost smanjiti upal u tijelu i značajno smanjuje upalne markere. Uz to visoko antioksidativna sposobnost samoga ulja oregana pomaže u borbi protiv oksidativnog stresa koji je povezan s nizom kroničnih bolesti, uključujući bolesti srca i raka. Ovaj dvostruki protuupalni i antioksidativni učinak doprinosi cjelokupnom zdravlju i može pomoći u sprječavanju kroničnih stanja i još jedna blagodat ulja oregana je pomoć zdravlju, srcu i krvnih žila. Broj jedan uzrok smrti i oboljenja u modernom svijetu su naravno bolesti srca i bolesti krvnih žila. Studije pokazuju, ako koristite na izvanredan kvalitetan pravilan način, ulje od oregana pomoći vam zdravlju srca i krvnih žila. Prevedeno znači, moglo bi vam pomoći čak smanjiti rizik od krvnih ugušaka, kontrolirati visoki krvni tlak, i to je još jedan od onih prirodnih načina kojeg vi možete koristiti za zdravlje srca i krvnih žila. Sedmo će biti za respiratorne bolesti poput bronhitisa i upale sinusa. U pola litre vruće vode uspite 2 do 4 kape ulja divljeg oregana. A zatim udišite vodenu paru do 5 minuta. Ponovite postupak 2 do 3 puta dnevno. Nikada ne sipajte ulje divljeg oregana direktno u nosne otvore i pripazite da vodena para ne dođe u kontakt s očima. Pored udisanja ulje se uzima i interno do 12 kapi dnevno, uz žličicu maslinovog ulja ili kokosovog ulja. Doziranje kod djece ulje od divljeg oregana mogu koristiti i djeca od 3 godine i naviše. Veoma je učinkovito kao prevencija kod infekcija bolesti koja idu djeca, specijalno vrtić i školu. 1 kapu ulja pomiješate sa žlicom maslinovog ili kokosovog ulja i obavezno dobro promiješajte dok se ulja u potpuno ne sjedine. Tako ćete maksimalno izbjeći neugodan osjećaj koji inače prisutan prije konzumacije. Objasnite djetetu da ulje odmah proguta, odnosno da ga ne drži i ne mučka u ustima. Nakon toga odmah dajte djetetu čašu hladne vode, organskog mlijeka ili kefira i postupak ponovite 2 do 3 puta dnevno nakon obroka. Kapsule, tablete i slično, i ako imate izvanredno oregano ulje, morate ga prvo promiješati sa nečim što se naziva ulje nosača ili nosiva ulje. U velikom broju slučajeva može biti maslinovo ulje, može biti kokosovo ulje, ona ulja koja možete progutati. Lijepo se promiješa, može samo 1 kap, lijepo se promiješa, proguta i nakon toga popijete dovoljno vode da malo pročisti ovaj gornji samo grlo i ždrijelo, da ne bude neugodno, i moglo bi vam značajno pojačati imunitet i smanjiti rizik od onih respiratornih infekcija, specijalno recimo ovo je preporučeno u jesen i zimu. 8. Oregano ulje za kožne bolesti. Akne, prištić i upalni procesi na koži. Dodajte nekoliko kapi ulja divljeg oregana prirodnom tekućem sapunu ili prirodnom toniku za lice. Operite lice sa tekućinom ili ga samo nanesite na problematični dio kože, te pripazite da pripravljena tekućina ne dođe u dodir s očima. Nakon što ste oprali lice i dobro ga osušili, možete u manjoj posudi promiješati jojoba ulje ili aloe vera gel za par kapima oregana ulja. Dobro promiješati i nanijeti na lice ili problematični dio kože. Razblaženo ulje nemojte
utrljavati, već samo blagim pokretom nanesite. Ovo možete ponoviti 1 do 2 puta na dan, po mogućnosti ujutro ili uvečer prije spavanja. Ako se javi iritacija, prilikom nanošenja treba prekinuti nanošenje i ulja divljeg oregana ga uzimati samo interno. On prevedeno znači, ulje oregana vam izvanredno za kožna oboljenja. Isto tako ako imate akne, mitese i slične vrste poteškoća, možete ga koristiti na koži. Uvijek je prva preporuka, što god da koristite, da napravite prvo jedno kratko testiranje na vašoj koži, da li recimo ulje oregana, koji možda vi u svom životu nikada niste koristili, vam je odgovara. U najvećem broju slučajeva će biti sasvim u redu. Dakle, pomiješate eterično ulje oregana sa aloe verom i jojoba uljem i manji komadić toga stavite samo na malu kožu. Bilo gdje, samo mali komadić i pričekajte pola sata, sat vremena, čak i manje, i ako vidite da je situacija sasvim u redu, znači da je možete stavljati na kožu gdje god hoćete. Da se slučajno pojavi crvenilo, svrbež, slično, znači da ste alergični na oregano ulje, najvjerojatnije, i onda ga nećete naravno koristiti. Međutim, za veliki broj od drugih osoba, to vam je praktično 99% osoba, vi smijete koristiti oregano ulje i za čišćenje vaše kože, smanjivanje, rekli smo, ovih kožnih poremećaja, akna, prištića, mitese, raključe. To prakticirate recimo 1 puta dnevno. Ulje od divljeg oregana je nevjerojatan antiseptik. Spasno je kod ujeda pasa ili drugih životinja. Niti jedan drugi antiseptik nema toliko moć kod ovakvih infekcija kao ulje divljeg oregana. Ono smanjuje inflamaciju i smanjuje bol odmah nakon nanošenja. Pritom neutralizira toksičnost ubrizganog otrova ili sekreta. Obavezno potražite liječničku pomoć jer su ovakvi ujedi veoma opasni zbog visokog sadržaja mikroorganizama u ustima. Ranu dobro operite odgovarajućim sredstvom, a nakon ispirane rane dobro natopite ranu razblaženim uljem od divljeg oregana. Postupak možete ponoviti nekoliko puta dnevno. Popratno djelovanje ulja je čak i zaustavljanje krvarenja. Ovo je isto verzija, kod veliki broj vas nije znao. Dakle, ne daj Bože, ugrizi nekih životinja ili slično, ulje oregana vam tu može pomoći. Još jedna informacija koja je jako bitna. Ulje oregana vam isto tako djeluje protiv artritisa. Ulje od divljeg oregana je jak antiinflamatorni agent i postiže ove efekte kako vanjskom, tako i unutarnjom upotrebom. Studija obavljena u Phytotherapy Research prikazuje da ulje od oregana ima svojstva poput morfina, te ubozava bolove. Nježno utrljajte razblaženo ulje divljeg oregana na zahvaćene zglobove ujutro i prije spavanja svakoga dana dok se stanje ne poboljša. Ulje možete uzimati interno, no ne više od 12 kapi dnevno, 3 puta po 4 kapi na dan nakon obroka. Isto tako ulje divljeg oregana ne smijete primjenjivati duže od 20 dana, nakon toga morate raditi pauzu od 10 dana. Atrofske promjene, svi ih imate, ja vam svaki dan liječim pacijenta od atrofskih promjena. Ulje oregana, rekao sam vam, možete ga opet razblažiti, staviti na vaše zglobove. Opet može biti sa jojoba, može biti sa maslinovim uljem, može biti sa kokosovim uljem. Promiješajte, namažete na koljena, kukove, leđa ili slično, ili kupite kapsule, tablete pa ih uzimate oralno, može vam pomoći. Prirodni lijek za artrozu, atrofske promjene zglobova, ko bi rekao. Još par bitnih informacija. Ulje oregana je 11. za loš zadah. Uzročnik loših zadaka primarno može biti infekcija usne šupljine. Međutim, može se razviti i kao rezultat lošeg balansa u unutrašnjim organima i loš zadah se može prenijeti direktno iz trbuha. Činjenica je da ljudi imaju problema sa konstipacijom i imaju loš zadak. Ovo je specifično za one ljude koji neredovito prazne crijeva. Ulje divljeg oregana uništava širok opseg oralnih patogena, što je potvrdilo istraživanje Weber State i sveučilišta. Dobite četkicu za zube s razblaženim uljem divljeg oregana i protrljate zube i desni na ovaj način. Loš zadah bi mogao nestati momentalno. Također, redovna upotreba spriječit će informaciju plaka. Ako je uzrok loš zadaha drugačiji, ulje treba uzimati interno u propisanim dozama.
12 je bromidrozis ili prekomjerno znojenje ili neugodni mirisi. Razvađeno ulje oregana nanesite na mjesta prekomjernog znojenja, ispod pazuha, na preponima i stopalima. Izbjegavajte nanošenje nakon depilacije ili brijanja. Ulje divljeg oregana je prirodni deodorant, pomaže u smanjenju znojena, a istovremeno uništava mikrobe, gljivice koji su glavni uzročnik negativnih mirisa. Eterična ulja oregana može biti čak prirodni lijek za upal uha. Nećete vjerovati, upale uha, neugodni mirisi, loš zadah urala, šupljina i puno toga nama radi eterično ulje od oregana. Ovo su samo neki od zdravstvenih blagodati koje se primjenjuju. Rekao sam, ključ je da znate kako pravilno koristiti ulje od oregana. A kako vi ulje od oregana trebate koristiti? Prije svega, ulje oregana je dostupno u gelovima, kapsulama, tinkturama i kao ulje. Zdravstvene blagodati dolaze samo od 100% organskog eteričnog ulja vrhunskih svjetskih proizvođača. Prije upotrebe eteričnog ulja oregana na koži uvijek ga promiješajte sa uljem nosača poput kokosovog ulja ili ulja jojobe. To pomaže smanjiti rizik od iritacije i nuspojava razređivanjem ulja. Da biste ga koristili lokalno, promiješajte 3 kapi nerazređenog ulja s malom količinom oregana i ulja nosača, zatim nanesite lokalno trljanje u kožu preko zahvaćenog područja. Vaše ulje, doza oregana, ovisit će o stanju koje liječite. U obliku kapsula oralni dodatak emulgiranog oregana je oko 600 mg dnevno, uzima se u 1 do 2 doze. Možda ovo zapamtite, ovo su sad informacije za kraj. Imate više opcija liječenja konzumacije. Rekli smo, ako nanosite na kožu, morate ga prvo razblažiti. Da to jednostavnije shvatite, uzmete recimo jednu malu žučicu maslinovog ulja ili kokosovog ulja i samo 2 do 3 kapi eteričnog ulja ide unutra, promiješa se i onda možemo stavljati na lokalnu primjenu, specijalno na koži. Kada ga koristite direktno kao kapsule, najčešće će imati prikazano onim kapsulama, onim uputama kako se pije dnevno. To je puno jednostavnija verzija, popijete i slično. Sad ću vam dati jednu krasnu recepturu čaja od origana. Tradicionalna upotreba listova origana je priprema čaja za poboljšanje probavnog sustava i mnogih drugih poteškoća. Možete kupiti unaprijed pripremljeni čaj od origana ili napraviti vlastiti namakanjem 15 grama lišća origana u 250 ml vode 5 do 10 minuta ili duže kako biste napravili jaču biljnu infuziju. Budući da ulje oregana može ometati druge lijekove, uvijek pitajte zdravstvenog djelatnika ili ga sigurno uzimati interno, ovisno o vašoj specijalnoj situaciji. Imate suhi oregano, možete ga staviti u 250 ml kipuće vode, možete staviti jednu manju, recimo malo veću samu žlicu oregana i lišća. I vi to možete natapati u toploj kipućoj vodi 15-20 minuta, 30 minuta. Što duže lišće ili suho ili svježe lišće stoji u čaju, kasnije će on biti intenzivniji i bit će jači. Ono što ću vam preporučiti. Recimo, stavili ste pola male do jednu malu žučicu suhog lišća oregana u 250 ml kipuće vode. Poklopili ste posudu, pričekali ste 15 minuta, onda sad taj čaj lijepo krasno procijedite. Kada ste ga procijedili, u njega smijete dodati jednu žučicu meda, promiješajte, pijete izvanredan prirodan čaj, koristite ga isto tako 15 dana zaredom, 15 dana pauze, mogu bi vam značajno pomoći. Još informacije za kraj, biti će potencijalne nuspojave samog ulja od oregana. Da biste spriječili negativne reakcije kože od primjene oregana, preporučuje se da prvo napravite mali test flastera ili koristite ulje nosača. Korištenje ulja oregana u velikim dozama može iritirati kožu i sluznicu. Ulje oregana djeluje kao emenagog, a kada se uzima u visokim dozama može dovesti do poboća i kod trudnice. Može utjecati na trudnoću, utječući na hormonalne izlučevine. Dakle, trudnice mora izbjegavati korištenje. Ako je osoba alergična na bosiljak, metvicu, lavandu ili kadulju, može biti alergična na oregano. Preporučuje se napraviti upravo taj patch test, a ako se ikada pojave nuspojave, poput mučnene, vrtoglavice ili alergijske reakcije, odmah prestanite koristiti ulje oregana.
I da ovo još jednostavnije shvatite. Svi vi koji ste teško bolesni, koji pijete velike količine lijekova i praktično ove prirodne lijekove ne smijete koristiti. A specijalno ne smijete koristiti bez znanja vaših medicinskih stručnjaka. Međutim, tu dolazimo do velikog problema jer niti jedan vaš medicinski stručnjak ne zna što su prirodni lijekovi. Generalno imate ili prirodno liječenje ili kemijsko liječenje. Jer ovi kemijski lijekovi, kada se u nekakvim istim segmentima sudaraju s ovim prirodnim lijekovima u tijelu, imat ćete velike probleme. I tu dolazimo do onog ključne situacije što je zdrav način života i prirodno liječenje. Jedina šansa da išta izliječite, pa koristiti čak i ulje od origana, biti će da imate specijalne programe prirodnih liječenja koje su vama napravili vaši medicinski stručnjaki. Vi takvih stručnjaka praktično ne možete nigdje pronaći. Hvala lijepo moji dragi gledatelji što me pratite me i dalje do druge emisije. Ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se.